Hvala lijepa gospodine predsjedniče, pozdravljamo svaki sporazum kojim Europska unija proširuje svoju suradnju, pogotovo sporazum koji se odnosi na Socijalističku Republiku Vijetnam kao zemlju koja je vrlo siromašna i zemlju u razvoju, ali istovremeno vrlo značajna zemlja na području jugoistočne Azije i to nakon 25 godina nakon uspostave službenih odnosa. Iskazujem zadovoljstvo da se i ovaj dio svijeta otvara međunarodnoj suradnji putem transpacifičkog sporazuma o partnerstvu, odnosno omogućavanjem Vijetnama stranih ulaganja, direktnih stranih ulaganja u svojoj zemlji. Očekujem da će potpisivanje ovog sporazuma poboljšati odnose Vijetnama Europske unije, omogućiti demokratizaciju i napredak te zemlje, ali jednako tako poboljšati suradnju Europske unije sa širim prostorom jugoistočne Azije. Hvala lijepo.